Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Što ćete mi dati i ja ću vam ga predati. Ovako je Juda započeo pregovor o izdaji učitelja. Glavarima svećeničkim nije polazilo za rukom uhvatiti Isusa. Po danu je bio okružen ljudima koji su visjeli u njegovoj riječi, a po noći im je bio nedostupan. I onda se pojavio Juda, jedan od 12. Zašto? Jer je otkrio da je učitelj lažni mesija, ili jer je vidio istu opasnost za svoj narod kao i svećenički glavari? Već 2000 godina bezbroj se knjiga, romana i filmova trudi pronaći pravi razlog Judine izdaje, razumljivi, opravdani ili skrivani razlog izdaje. Evanđelja međutim kažu nedvosmisleno, pohlepa za novcem, pohlepa. Nisu svećenički glavari tražili Judu. Nisu ga oni ucijenili, zaveli, nagovorili, kupili. On je tražio njih. Tražio je što će mu dati. Otkud Judina pohlepa? Odavna, kažu evanđelja, stalno je pratila Judu. Nije on bio zelot, nije ga pokretala politička strast, nije bio pobunjenik protiv rimske vlasti. Evanđelja stalno ponavljaju da je Juda bio pohlepan za novcem. Pohlepa zasljepljuje, iskrivi pogled na svijet i nudi prividna opravdanja. Učitelj će se već snaći. Sve klopke koje su mu protivnici do sada namještali izbjegao je neočekivano mudrošću i lakoćom. Zašto Juda ne bi prodao znanja o njemu? Zašto ne bi uzeo novac svećeničkim glavarima? One ga i onako imaju previše. S Judom je započela velika i još uvijek nedovršena trgovina znanjem o učitelju. Koliki li su samo izgradili karijeru, stekli bogatstvo, ugled, društveni status zahvaljujući znanju o učitelju. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu, poučavao je učitelj. Ali ako se služim novcem, nisam protiv Boga, mislio je Juda. Ne možete služiti dvojici gospodara, uporno je ponavljao učitelj. Ali novac upravlja svijetom i sudbinama, mislio je Juda. Ili ćete jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ustrajavao je učitelj. Ali ako ljubim novac, ne znači da mrzim učitelja, uvjeravao je Juda samoga sebe. Oni mu odmjeriše 30 srebrnika, cijenu jednoga roba. Ipak, te noći kad je učitelj uhvaćen, rob je postao Juda. Rob svoje izdaje i svoje pohlepe. Tko god čini grijeh, rob je grijeha, poučavao je učitelj. Juda je to čuo, ali nije usvojio. Zašto je učitelj novac povjerio Judi? Da ga izliječi od pohlepe. Dao mu je prigodu da s njegovim povjerenjem svlada svoju slabost. Nije uspio. Njegova će ga slabost zarobiti i izdati će učitelja. Njegova će ga izdaja posramiti. Njegov će ga sram natjerati na kajanje, priznanje i povrat novca. Pa ipak neće se riješiti krivnje. Ostati će sam s njom. Sin čovječi, istina odlazi kako je o njemu pisano, ali jao čovjeku onomu koji predaje sina čovječijega, tomu bi čovjeku bolje bilo da se ni rodio nije. To je bio zadnji učiteljev poziv Judi da se možda ipak vrati s puta kojim je već bio krenuo. Uzalud. S prvim jutarnjim zrakama Juda, zbog mraka u sebi, samoće i težine krivnje, više nije mogao podnijeti nikakvo svjetlo i suno vratio se u još veći mrak. Umijeće upravljanja novcem nije ga zaštitilo od otrova samoprijezira. Štitilo vas svjetlo istine i dobrote od mraka pohlepe i samoprijezira. Frante Vučković.